Ven. Boston은 뭐한 거야? 보스턴이 몇 개? 아, 트윈 수소. 트윈 수소 좋다. Svaka pozicija tijela je prirodna pozicija tijela. Samo, kažu, veliki je problem ako stalno si u jednoj poziciji. U stvari, treba stalno da mijenjaš pozicije. To ti je najzdravije za tijelo. Jer kad si stalno u jednoj poziciji, jednostavno se ti uskrčemiš i naravno. I što si, bukvalno možda radiš vježbe do poziča auto. Do. Svaka doba je svugdje možda da radiš vježbe, da poziš. Ono budi, bilo koje budi ti, nije biti. Treba, što radi? Šta idemo, jako što imamo neki?
da sve neće. Urade je da napišemo salda, 10 minuta i je dobro. Kako mi nije na siguranje? Ej! Tako. A ti nešto mi ne daju? Šta? 10 minuta, $30. Što je bilo da?